pozdraviti naše drage goste, zvonike koji su uveličili ovu našu svečanost, ovaj doček naših olimpijaca. Sa nama je Danijela Prožanović, zastupnica u Hrvatskom saboru i izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Zrokovića. Vratio se iz Pariza sa olimpijskim brončanim odličjem. Hvala ti na tome. Hvala što si isticao u svojim izjavama i potporu Hrvatskog olimpijskog odbora. Ta potpora će i dalje biti, a siguran sam da ćemo i dalje sa našom vladom, našim resornim ministarstvom, vašim savezom, tako i sa lokalnim zajednicama, raditi na unapređenju uvjeta za vaše treninge i natjecanja. U Tokiju posljednje ove godine u kojoj smo morali malo više stisnuti i raditi više natjecanja da bi uopće bilo moguće doći na olimpijske igre, postigli smo evo sjajan uspjeh. Miran je odradio ono što može i pokazao i sebi i svijetu da je njegov put sada u olimpijskim krugovima. Poštovani svi, hvala na ovom lijepom dočeku. Ja sam i dalje pod velikim utjecajem emocija, pogotovo nakon ovakvih govora. Nakon par dana je dalje prisutan taj osjećaj osvajanja olimpijske medalje. Dalje mi je nevjerojatno sama spoznaja da sam uspio tome na svom sportskom putu, da je jedan dio moje karijere završen što se tiče osvajanja olimpijske medalje, međutim sad počinje jedan novi dio karijere gdje ću se potruditi da bude još koja ovakva sjajna medalja, možda i sjajnijih sjaja. Veliko hvala Hrvatskom olimpijskom odboru na potpori koju nam daje. Veliko hvala Ministarstvu obrane Republike Hrvatske koja je tu za nas sportaše, koja nam omogućava da se bavimo vrhunskim sportom.